Duša boli, kako kažu. Teško mi gledat koji ne imaju ljudi. To mi je najteži. Evo ovaj čovjek ovdje. U njega je ovom zidovi bio, izbila nevrijeme, 14. Ja sam malo tražio od mjesne zajednice, ja sam tu napravio zid, završio. Tako da čovjek zapaljuje, znaš kako, nema otkle. E, to je da. I tako. Čovjek koji pomaže, koji daje, ne mereš ga ubijediti da više para će imati. Ja to po sebi osjetim. Ali taj čovjek otkrije tako? Ne, ja kažem ljudima, jedan bio iz Njemačke i kad god najde, ja negdje šalujem nešto, betoniram šta. Kao Isa što sam vas ja zatekao. Pa dobro, ovo je moje, ali ja tamo, ja to za narod radim. Kaže, gdje mi reci di ti pare proizvodi? Gdje se printa? Ja sam mu savjet dao, rekao, slušaj, u penziji si, haj sa mnome. Ulagat ćemo, ove godine ćeš vidjeti koliko, ja ove godine ulažim 1000 godina, imam 2 u džepu. Kako? A gdje mi reci ko na faku daje? Pa, trebao bi, Bog rekao, ne trebao bi, nego Allah daje i na faku i oduzima na faku. Tako. On te dadne, da živi, ali da vidimo kako ćeš ti raspored imat životni. Sa tim imetkom. Ako ga budeš naopako vuku, neće dugo. Samo će ga ubrzati da ga odvuče. Odvuče ga, jel da? Okrenu niza strmo i nećeš naprijed. Po prvi put sam došao i do Željeznog polja. I to tačnije do prvoga sela za mene iz ovoga mjesta, Orčevića. Ne znam za vas, ali kada god dođem u neko novo mjesto, volim da odmorim oči na ljepotama koje su dostupne u okruženju. Nekako čovjek uvijek odmori i oči i dušu, napuni baterije i ispuni srce novim saznanjima i novim pričama. Tu sam i došao da upoznam i donesem priču o jednom čovjeku velikog srca, Hadžiji Mujagi Gaziću. Koliko njega prati dobar glas koji se čuo nadaleko, posvjedočilo mi je to da sam dobio nekoliko preporuka da ga snimim od slučajnih prolaznika koji su me zaustavljali na putu kroz Željezno polje. Hadžija ti mora biti prva stanica, kazali su, i bili su u pravu, ali ostavljam vama da pogledate današnju priču i sami donesete zaključak. Nešto se čuje. Dešava se od njega uvijek. Evo ti jedan gospodin treba. Imao možda Muje ovdje? Imao. Hadži Muje. Hadži Muje. Eto ti ga. Meni su kazali neš naći vrijednijeg Hadžije u Željeznom polju. Selam alejkum. Alejkum selam. Ja sam Šadi. Ja. Iz Srebrenika. Sa televizije Tata Brada. Aha. Uglavnom... I ja, pratim vas i ja. O, svako, niste znači sami. Ste dobro? Ne. Vrijedni ste. Tu mi je ovaj bračić pa... Ništa, daleko si da budem iskren pa... Da ja ovaj, malo da razvida ovo ovdje. Tako da radim ja svakakve poslove. Imam 8 djece. Mašala. I 21 unuče i 11 praunučari. Bogatstvo? Bogat, bolan ja, puno. Žena je umrla prije 8 godina. Žao mi je. Sam, evo vidiš kuća je golema, vamo imam garažu, dole gore i sve ja znam. Uglavnom, bavim se dosta i humanim stvarima. Dalo se je primijetiti. Veliki dole potporni zidovi. Stanice, ulice. Sve što sam ja radio, prošle godine je proširivo put iznad Greblja gore. Ovaj put otud novi, što je odale autobuske. Tu sam radio 6 godina na tom putu. Uložio sam svoji 230 dnevnica, svojih i para, i nema se. Sad tu borim se, evo sada su ovi napravili gore neku autobusku iznad. pa autobus da gor stoji, a da dol ne stoji, ja sam pečiću provao kroz sela. Da ne mora žena s djetom ići gor 100 metara, ima autobus kod tude. Da stoji autobus i tude i gore. Da. I tako da bavim se o tim stvarima, eto gor trebamo sad vodu. Ima lovački dom, pošto sam počasni član lova, 41 godina, imam staža lovačku. I gor sam neki zid radio 36 metara vodu s obe strane. Jer voda za piće, za lovce, a vam za životinju iza zida. Tako da mislim u budućnost, gdje god vidiš ovi znak po selu, to sam ja sve iz svog džepa. Ostavljate svoj pečat. Jeste, i sad izlaziš na ovi put, vidiš Kozgor, idi, Ozdol, idi. Tako je. 9 znakova sam kupio. Naravno, naravno, sve ćemo mi to. I Janoma sam isto na autobuskoj dole uzeo znak. 20 godina kako je napravila, nema niko ništa. Nije. Opština slaba, mjesna zajednica nema para, tako da... I oni problemi što su bili sa poplavama? Šta, posle poplava sam ovu autobusku napravio. Bila jedna mala gore i nju je Božje davanje. Ali vidiš, što god u jednoj zajednici svađa budi, nešto radi se dobro. Viče, ja sam onaj Bog i dragi dao. Samo nju klonuo tu autobusku, da ne bude prepirke, ja sam i ovo ono, znači tako ti stvari. Ja ovako moram samo izjavu dati, da sam do sad uložio jedno 400.000 dobrovoljnih priloga. U KM-ovima? U KM-ova. I zato što, znaš to, nije me sti svakom brici. Hajmo raditi, ovo je naš. Ovi put, od ulaz, ovi put dol kružnih. Da ja nisam. Hadžija, jesu tih 400.000 teško stečene pare? To su pare sa prstiju zarađene. Da. Nema, ja nisam ništa švercu prodavao. Nego radom. Nego lično od svoje penzije. I ja sam dobio izostatak. Kad sam u penziju otišao, onda sam prokinuo ovaj put dole. Ovo su zidovi visoki, visijeći. Imao se šta, kad bi ti obilazio sa mnom, pa ovako snimio gdje sam ja nešto radio. Trebao bi dan, jel de? Imao bi vas dan raditi, ali moram za Božje stvari. Jest da je teško nas ujediniti. To je najtežnije. Teško, teško. Teško nas je praviš čovjeku pred kuću. Neće izaći. To su stvari malo teške. Mi ovdje nemamo druge vjere. Željezno polje golema, 12 sela, bilo oko 5.000 stanovnika, sad je većinom napustilo, ode svako za svojim pravcem, poslom. I tako da, mogu ti reći, fino se živi, ove godine su maline poskupile, ovo što ima narod je na njivama i tako da se nadbijeva. Auta ima, kod god najdeš auto parkirano, znači ima para. Samo je malo teško kad tražiš nešto da uradimo zajednički, teško. Kad kažu teško, otkinuto na auto. Nema teško, znaš to, ima šeitan koji ne da, imaju pare na banki, ima sve, nemoj tamo ostaviti to, isto rumre čovjek, ostaši pare. A sva što dževina? Ma ništa. Nije ponio sa sobom. To mene boli. Ja sam, evo vidiš, ja sam ovo ziduo prije možda 25 godina ovi zid. Sebi? Sve sebi ja radio. Kuću oko kuću. Kuća je bila unutra manja, a ja sam oko kuće kuću ziduo. Je li ovdje vaša rodna zemlja? Ma nema, ovdje je stabilno. Bilo je klizište ovdje dole. I malo ispucala i kuća u mene, u brata dole kuća. Jer nas 3 brata imamo ovdje, najstariji je umro, evo dol mu je ona kuća, ono mu je sin, ovo je srednji brat koji je radio u Transu Zenica u penziji, sad je autolektičar bio, sad je napustio, uzeo motiku i kosu na njivu. Da, da. I maline sad sređuje. E, to da. A sin mu je dobar mehaničar, samo trans, Zenica Trans, zblicaši privatnici, državnu firmu. I sin mu je isto bio u transu i evo, pomalo privatno ovako radi. Da, da. Uglavnom, nije u nas regulisano u opštini najgore, što nije regulisano da mi svi obavezu pravimo. Ja sam rekao, kaj nema opština para, rekao, 100 trgovina ima, nije prijavljeni, na crno radi, nema odličnih para doći. To je dužnost. Ja hoću imati trgovinu, hoću dvije imati. Prijavi je, brate, pa radi pošteno. Da imamo, da ima penzioner veću penziju, da ima onaj bolju platu i tako te stvari ne idu kako bi trebale da idu, jer meni je teško, meni je lako s ljudima govoriti kao ljudi, a s ne ljudima ne merem nikako. To je veoma teško. A ne vole, ni mene oni ne vole. Odmah sin kaže mrzak, jel da? Znaš to, što ja kažem hajmo, to je naš. Da, da, da. I gdje mereš ti, moj prijatelj, mi, evo, ja nije mi potrebno, imam dobru penziju. Plastenik, tamo rodila jabuka, kruška, šljiva, sve, evo vidiš, krastavice, ja njega pozdrav, ona je odašla na ovu jabuku i doje se njima. I što ja znam, ima ovo, do sam dao bratiću, ovom, da ove malo ne trgaj, da ne propanu. Tako ti stvari ima u nas koje bi trebale da budu, da budemo složni. Fali to. U slogi život. U slogi je život jasan. Trebalo, kad je trebalo džamiju praviti, prvo sam dole da se ogradi mezarje. Vidjet ćeš kad najdeš ima doni autobuski potporni zid. Tako je. Kameni. Tu jedno 130 metara dug. Pa železnu ogradu, nisam ja pitao nikog. Nasječem i žice provuku da životinje ne ulazi tamo gdje je mezarje. I tako da meni je nezgodno s čovjekom da se ja prepiram radi hajra. Ja njemu navodim ka hajra, pa to je naše, to je Božje davanje. Džamiju trebala. Prvo sam uradio dole, ogradio mezarje. Drugo put sam pravio kuća se džamija izvući, nema puta. Tu sam ostavio 6 godina, čime se put napravio džamija i se tamo na jednom čvoru napravila i to sam ja otvorio, džamiju, 41.000, to je bilo, to je samo eto onako u priči, dojde, tako da ne žalim, još sam u udruženju penzionera u Žepču. A kako zdravlje? Pa, nije čemu. Znaš što, imam probleme noge. Tu sam išao 93. na Mostar Ozgora i tu zarobilo nas. U Novom Travniku, tam sam 1,5 dana. Odrobovu, nisam kičma me bolila, nisam mogu kopat. Rekao, neću moći, ja giba se, kaže onaj drugi. Ubij ga. Znaš kako ti je to bilo? Ne mreš, skloni ga, nije registrovan. Tako da me Crveni križ pronašao, da sam bolestan, posle sam vodu nosio, posle sam bio živi i sve, a morao sam na kolena past, u blato i kopat, da bi ja ostao živ još. I vidiš od tada da ja živim i dalje živim. A sad gradite u hajr? I sada idem u banju, sad idućeg mjeseca, evo ova mi čerka što je bila ovdje, što je pričala sa mnom. Dole ima kuću, 5 spratova, najveća, ništa nako stoji, pa hajde. A imao si ono što kaže prevrtanja? Dole sam ja, jedna benzinska, pa dole voda, ovdje prašina, tam sam naletio na led, lijevo, desno i udari u zid i na krovi, uglavnom... To je bez ogrebotine? Pa je suđeno da živim. Još bio zet, ovaj što je sad Vikole, bio sa mnom, on je razbio čelo u šofer šajbu. Drugi dovučen džipa ovakvoga iz Švicarske, isto ovako. Hajde, rekao, samo ću pribaciti dijelove na njih. I meni je došao, imao šetan što nagovara, znaš, hajde ti malo gore na njive. Idi malo tam, idi malo. Malo s njime, da probaš. Ja sam gore i put se radio na novu. Ozdol sam izašao, ali kad sam ozgora krenuo, krivina oštra, da stanem i da popravim, nema, on je sam huknuo. Jedno 5 puta po zraku. Okretao se? Ma nema, i dole šljiva bila ovak debela, izvalio i ostao na onoj šljivi. I kako si prošao? Ništa, jedva sam ja se izvukao na zadnje sjedište. Da. I došao mi ovaj bratić, bolestan bio, odveo me doktoru, kaže, dobar si ti, nisi ništa polomio, jesi se izmječio, ali si dobar. Boga mi svaka čast. I tako ja ovako neke stvari teško mi je gledat. Nemamo mi šta, moram se ovako pogledat. Šta je tu, Hadžija? Ima svega, nema šta nema. To je jedna prostorija. Druga je tamo isto puna, gore iznad, treća je puna, svega, pa ja tu dođe čovjek, kaže, treba mi jedan radio, rekao, evo, uzmi se, proberi, nosi. Pa pošto, ma nije ni pošto. Kod tebe znači ima svega? Ma svega imam na raspolaganju. I evo sada je, javio se neki Hrvat da bi ovoga zipa uzeo, i onoga dol što je slupan, zajedno, oba dva. Ova ima i klimu, ima i uređaje, ima sve. Pošto je rekao, oba dva 5-6 hiljada. Sam da idi. Šta će? Mene je otud djeca kupila ovu i ja sam njima dao pare. Otud dovezen. Rahatluk, automat, 4x4, moram ići kod hoću. Znaš, i tako ti stvari. Super, super. Život je sam malo težak. Pa mi djeca viču, neki viču ženica, neki, šta ja znam, neki neće reći, pošto vidi šta se radi žena, čim se oženiš gleda konta, da skine i ti razgleda jara, ne traži 100 maraka, idi negdje popij kahu. Ja to ne mogu. Teško naći ženu koja bi služila mene. Kad panim, ne merem ustati. To ne mere. Ne mere se naći. To i tačno. Kada ste otišli na hađ? Molim? Kada ste hađ obavili? 2000. Prije 21 godina. 2000 sam obavio, ja i žena zajedno. Nisam mogao dok sam radio tamo. Čim sam došao u penziju, odmah kažem ženi, hajmo na hađ. Teško je bio hađija. A koliko ste dugo u penziji? A u penziji sam imao, pa eto, znači odmah sam otišao, znači od 2000 sam u penziji. Pa mašala hađija, pa koliko godina imate vi? Pa 78. godina meni naišla. I sad kad je bio rođendan, prvi dan Bajrama i u mene rođendan. 53 je bilo moji familije. Sve moja djeca, unuča, zetovi, još jedna nije mogla doći od toga. To se je moralo krenuti jagnje ili tele? Ma nema, što se tiče Boga, ne mora biti bogatiji. I ja sam radostan, jedino me drži apetar što sam morao jest, a ima uvijek šećer, ima šta. Šećer sam stikao na onom putu tamo. Dojde čovjek, kaže, nije to tako, rekao, haj sutra dojdi. Da vidimo kako ćeš ti, bolje, nema ga više. I tako da zarevali tam vam, ali izdržao sam ja to, ne. Bilo akcija, nisam ja gledao, samo neki imaju momci koji puši cigara, neki imaju popi, nekad i ručak. Uglavnom išao je posao. I zato sam završio. Kada je džamija krenula, jedno stalo. Imamo to jedno jesu, i šinjer je on gore. nije u Almir, gore druga firma. Šta je, reko, stalo, kaže, nestalo para, treba vrti plafoni da se još neki, reko, koliko, 4000, sutra radi, evo pare. Tako da nisam dao da stane ili džamija, a džamija je zakopana 14. kad je klizište krenula. Krenuo put, ukopana je ona dole 6 metara. Ali sve smo izdržali, sve smo napravili, sve je uselilo se, mašala i tako. Te stvari ja uživam. Ja ne merem, ja ne daj Bože da ja nekog pocenjujem, ali nažalost, čovjek potroši dobre pare kad dođe gori, nek što je otišao. To su stvari opasne. Hoće kud sve što ne treba. I to me se ne sviđa. Ja želim svakom dobro. Imen Bog, dragi daži. Ne mrzi me neko, mrzi ti koga hoćeš, ja svoj pravac. Svaka čast. I ništa ja, jer ne valja. Šta priča čitav dan, znaš, jer doživljaj sam imao svakakav. Ali, hvala Bogu, još me služi zdravlje, još gledam ravnopravnost, gledam da živimo bolje. Da. Za mene je samo život ljudi i ove djece da nesele, ozaši ljudi vani, napustiš i oni krajeve, njive su gore. Evo vam imam jedna-dva doloma, niko neće kod toje trave. Neće, kaže, nema, a i nema ni stoke, sve je to. Nema, sve je manje. Sve. Vidim ja iz selo, sve manje. I moda je neka prodrla, ne mogu reći da ne ima. Ima, ali kad je nešto dobro, nema. Nema para za dobra. Tako ti stvari sam, ja nešto puno uradio toga, Allah ako bude, ali bi god sam započeo, bismilatom sam započeo i dovršio sam. Svaka čast. Ništa ne vidim. Hvala ti na razgovor, drago me da smo se upoznali. Bogu hvala, hvala je vama. Ja ću još vašeg željeznog polja da obiđem, da poznam. Vaš snimak i to snimanje plaća se. Bože sačuvaj. Ne pitam ja. Ne. Mene je dolazila federalna tamo na onaj put kad je bio makadam. 350 metara bez prekida zid. Urađen na tom putu. Najniži 4 metra do 7-8 metara. Ali to je misija, dole cesta, dole. Samo špiranje ankerima. Sve sam izdržao. Sve, pitao me načelnik. Koji mašina, rekao, nikakve, sve kolica i sve ručno, samo 2 bagera 2 dana da prokrhabi kamen.